Blistaju na pozornici, ali i izvan nje. Dečki iz Jadrani Imperfect State-a osvojili su srca publike u Poljskoj, a vrijeme je da ih upoznate i vi. Ja sam Jadran i ja sviram klavijature i pjevam. Ja sam Tijan, sviram gitaru. Ja sam Jakov i sviram bas. Ja sam Nikola, poznati pod nadnikom Niksolidijan i sviram gitaru. Ja sam Petar, ja sviram bubnjeve i ne pjevam. Da mladi bendovi u Hrvatskoj mogu imati međunarodni doseg, dokaz je upravo Jadrani Imperfect State, mladi zagrebački blues band koji je tijekom travnja stigao u finale 14. European Blues Challenge-a u Katovicama u Poljskoj. It's wonderful to see each and every one of you in the crowd. We're Imperfect State from Croatia. We have one message for you tonight. The blues is not only alive, it's young. And the generations that are coming want to keep that blues alive, going on for a long time. So what we're going to do is we're going to play some old blues style right now. It's an 8-train blues, but we're going to play it in our way. And I want y'all to clap along with us. Let's see those hands. U Poljskoj smo svirali blues, European Blues Challenge-u, u lijepim dvoranama i sa drugim lijepim sviračima. Bilo nam je super. Imali smo bolje u gradu i nismo baš puno spavali. Poljske ulice i dvorane bile su njihov dom kroz ovu avanturu. Zabavljali su se na pozornici i izvan nje. I dajem ti rič, Da, dosta je ovako mutno sad. Trenutačno sliježu se dojmovi, mi smo još probavili sve. Inebi Corporate Studios su se spremali dugih 6 mjeseci. Cijepidlačili pjesme i dijelove pjesama
ali to nas je doguralo do finala i do visokog plasmana. Mislim da bez tog cepidlačenja moje neozbiljnosti smo morali malo duže raditi na nekim pjesama i špotanju malo, ali dobro. Kome špota? Ko nije? Pa kolega gitarist nije špotao. Čak i tonci. Ne, to je zato što sam imao jak signal na toncu, ja dobro znam. Jak signal. Nikola voli biti glasan. Ja nisam bio kriv, sigurno. Ovo je kao deposition pred sud. Mora iskaz dati kompletan. Ne, okej. Ne, nisam bio kriv, oni su. U biti su mu tonci mimo njegove volje pojačali boost za 15 decibela Na svakom solu. svakom solu. I dodali deleja i korus i sve neke efekte. Imperfect State osnovao je Jadran Mihelčić 2024. godine. Jadran je pobjednik Croatian Blues Challenge-a i tom pobjedom izborio je nastup na ovom festivalu kao predstavnik Hrvatske. To je bio splet okolnosti koji je slučajno došao do toga da se ukupimo. Mi smo svirali, Jakov, Petar i ja smo svirali u jednom drugom bendu s nekim drugim ljudima i ljubinama. Svirali smo u drugom bendu koji se raspao, ali mi se raspali nismo. I Jakša i Tijan i Petar su svirali još prije toga skupa u bendu za Bi ne bi. Onda smo krenuli onako džemat na četvorica i eksperimentirati i malo onako naplaćivati live improvizaciju. Ne naplaćivati live improvizaciju. Dion Shine on guitar. I tak je nastao Imperfect State. Nizom nesavršenih okolnosti smo došli tu gdje jesmo. Da, exactly. Jer pravi glazbenici poput ovih sjajnih dečki ne biraju mjesto gdje će svirati. Za dlaku im je izmakla pobjeda, no Naša pobjeda je šta smo se svidjeli ljudima, bar su tako rekli, i ostalo nije bitno. I predstavili smo Hrvatsku i mislim da smo ponosni na to što smo napravili i sretni. jak vokal, čisti zvuk instrumenata i dobra atmosfera vodila je dečke na njihovom putu. Dečki iza sebe imaju puno nastupa, no ovaj je bio poseban, a sama poanta ovog natjecanja Nije toliko natjecanje, poanta je ta glazba i povezati se s ljudima, festivalima, drugim glazbenicima, proizvođačima gitara i da nekak ta zajednica, ljudi koji slušaju taj blues pokušavaju ga održati živim, da se ta zajednica što bolje poveže. My baby,
jer blues nije samo glazba, to je osjećaj koji su oni živjeli na sceni. U Katovicama u dvorani Mjasto Ogrodov 16. i 17. travnja održane su polufinalne večeri. U njima je nastupilo po 12 izvođača. Od ukupno 24 benda, 8 ih se plasiralo u finale. Bili su 2 polufinalne večeri, mi smo svirali na drugoj i to je bilo u jednom prostoru koji se zove Mjasto Ogrodov. I to je malo liči ovak na SC, zagrebački, jako lijepa dvorana. Tonci su super, produkcija cijela je bila sjajna, jako su lijepo i profesionalno obavili svoj posao i organizacija cijela. Pogotovo Jakšin. Sad ne mogu pričati u ime svih, ali mene je dosta trtalo. Ali je bilo i jako veliko uzbuđenje, jer je nevjerojatna bila energija publike i osjetili smo to i ne znam, ja mislim da smo baš jako uživali tu večer, polufinalno. No, sav strah i nervoza nestali su kada su mladi bluzeri dospjeli u finale natjecanja. U finalu svojom svježom glazbenom interpretacijom blues senzibiliteta oduševili su prepunu koncertnu dvoranu Nospr. Riječ je o jednoj od 5 najboljih akustičnih dvorana u svijetu. Iako, meni iskreno je bilo malo više olakšanje nego izbuđenje. Jer je onda finale bilo u Nospr dvorani, koja je fantastična dvorana, koncertna dvorana. Negdje smo pročitali da je u top 5, odnosno oni su nam to napisali, da je u top 5 najboljih koncertnih dvorana na svijetu. I onako, stvarno, čim se uđe tamo, impozantno je sve. I to je jako cool, iskreno. Jako mi je cool, možda mi se nisu slegli dojmovi do kraja, ali jako mi je cool da smo svirali tamo. I na jednom i na drugom mjestu. Sa jako dobrom opremom, jako dobrim soundom. Nekak, ne znam, evo. Bio je gušt. Baš je bio gušt. Baš je bio gušt. When it is summer, give us our soul. When it is summer, give us our soul. Pjevačka natjecanja nisu samo borba za prvo mjesto. Prilika su da kroz glas, glazbu, emociju i hrabrost pokažeš svima sebe u najboljem svjetlu. Naravno da svi dođu s nekom natjecateljskom ambicijom, uključujući i nas. I ako se ne postigne, rezultat bude nešto razočarenja, ali iskreno nekak više sam to doživio oko 2 koncerta kratka smo imali nego išta drugo i bilo je fakat super. In the summer, in the summer, give back our soul. 'Cause if I ask now for it, baby, give back our souls. Odabir pjesama za nastup ponekad nije lak. Mi smo odsvirali ove pjesme najbolji ikad. Mislim, mogu reći u ime svih da to je... Ta 2 dana što smo svirali najbolje ove pjesme što smo ikad svirali. Možda su to bila 2 najbolja koncerta koja smo ikad svirali do sad. Tako da sviram ponovo, ne bi odsvirao drugačije ništa. Mislim, sve je bilo kako treba i s obzirom da nismo pobjedili, kao ne znači da se sad nešto promijenilo, dapače kao... Uopće se lijepo. Mislim, mi kao band postojimo godinu dana. Mi smo od tih godinu dana napravili enormnu količinu toga, stvarno. I samo idemo dalje, stjecati još iskustva. Možeš ti to sad prevesti na španjolski sve? Bueno, pues
la situación en Polonia. Nakon nastupa, publika im je prilazila s oduševljenjem, čestitali su im na izvanrednom nastupu, a to je bio pravi pokazatelj kakav su dojam na ljude ostavili. Uz to, pristupilo im je i nekoliko promotora kako bi ih angažirali za nastupe u sljedećoj festivalskoj godini. Opuštajući se uz pivo, i sami su bili iznenađeni takvim neposrednim oduševljenjem i dojmom koje je njihov nastup ostavio na prisutne. Kako je lijepo ovo kad ljudi čuju tvoje pjesme i pohvale i mislim da je to najveća pobjeda zapravo. Se slažeš? Se slažeš? Reci da. Da. Obožavao sam biti na toj pozornici, uživao sam najviše na svijetu. Bio sam jako nervozan i prije i nakon, tijekom cijelog natjecanja do kraja, ali na pozornici sam uspio nekako tu energiju pretvoriti u nešto pozitivno. I mislim da smo svi mi to uspjeli napraviti. Jako sam sretan, jako sam zadovoljan gledajući snimke. Mislim da nismo mogli bolje, jako sam ponosan na nas. Na njihovom putu u Poljsku podrška nije izostajala niti izvan pozornice. Uz bend su cijelo vrijeme stajali roditelji, prijatelji i brojni drugi koji su od početka vjerovali u njih i bodrili ih kroz svaki nastup. This song is a song I wrote this summer when I was in Memphis. I was going to the Pine Top Perkins blues camp and we went to a sermon at a Baptist church in Memphis. And that sermon inspired this song. And it's about when you're at a crossroads in your life, you need some guidance. It's called Crossing Guard. Na svakom putu prema snovima lijepo je znati da u sebe imaš majku kao podršku koja vjeruje u tebe i kad nitko drugi ne vidi koliko možeš. Jedna majka poseban je kotačić priče. Spomenuo sam već menadžericu majku koja je perpetivno toga radila za nas i ona ne voli biti pred kamerama i ne voli biti na slikama i videima, ali strašno puno toga radi, strašno puno pomaže i Hrepa koji isto apsolutno totalna podrška cijeli put bio. Ali imali smo neki onak tim ljudi koji je svako na svoj način nam pomogao i ono, mislim da smo na kraju dobili za to nešto slojevitije nego što smo imali do sada. S obzirom da je bilo toliko puno stresa, bilo je možda i za očekivati da će biti nekakva razmirica, međutim nije ih bilo, bili su super, bili smo baš ko da smo svi braća, ko da živimo skupa isto obitelji cijeli život. Braća druge majke. Humora kod dečkiju nije nedostajalo ni na parkingu na putu prema doma, a sa sobom su odnijeli samo lijepa sjećanja. Bilo mi je jako lijepo konačno svirati ja čapona masa svoj. Taj dio ne govoriš. Taj dio ne. Daj sad ponovi to što si rekao. Daj sad ponovi to što si rekao. Da, uživat konačno. Jednom pravom solu dobije uz vrhunski pratići bend iza mene. Možda ne bio nikoli nastavno. I onda... Dijelicu važe sa Tijanom.
Jako lijepo od tebe. Da, zapravo ti momenti, pitanje odgovora je ono što nisam čuo kod drugih da se isto istaknu, individualno muzičari, pogotovo na nekim pjesmama i balasi jako imaju isto pitanje odgovor, tako da svako dobije svoj moment pažnje. Pred bendom je i novi veliki korak, snimanje albuma kojem će svoju energiju i zvuk prenijeti široj publici. Moramo snimiti album, to je iduća misija. I onda kad ga snimimo, onda pišemo dalje. Nove stvari. Nema stajanja. Jadran and Imperfect State pokazali su kako blues može imati novu, mladu energiju i dotaknuti publiku u dušu i izvan domaćih granica. Iskustvo međunarodne scene i nastupi ostaju im važna stepenica u novim glazbenim pobjedama. Pred njima je nastup u Memphisu, a vjerujemo da će i tamo osvojiti srca publike, kao i u Poljskoj. Mjesec dana nakon povratka ušli su u studio i realizirali spomenuti album. Dečki, sretno dalje! Eight tracks, 8